dragi gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam govoriti nešto što je trenutačno prilično popularno i ljudi razmišljaju dosta o ovome, a biti će nešto što se naziva terapija ketaminom. Što je zapravo ketamin, kako djeluje na osobe, kada ga zapravo nikada ne smijete koristiti, sad ćete saznati u današnjoj emisiji. Supstanca se naziva ketamin, obično se koristi s drugim anestetičkim lijekovima tijekom operacije, ali se može koristiti sama za kontrolu boli tijekom određenih postupaka koji ne zahtijevaju opuštanje mišića. Tijekom operacije trebali biste pratiti svoje vitalne znakove dok primate ketamin kako bi smanjili rizik od nuspojava uzrokovanim lijekovima. Prevedeno vam ovo znači da ketamin kao takav se prije svega koristi u medicinske svrhe za vrijeme operacija i u strogo kontroliranim uvjetima. Ono što još trebate znati, ova supstanca smanjuje određene funkcije živčanog sustava, inhibirajući normalnu aktivnost N-metil-D-aspartata ili NMDA. Normalno, NMDA receptori koji se nalaze na površini živčanih stanica vežu se na neurotransmitere kako bi modulirali djelovanje živčanog sustava. Ovaj anestetik je antagonist NMDA receptora i suprotstavlja se učincima tih receptora u tijelu nakon što ih blokira. I ovo prevedeno vam znači, vi kada uzmete ovu supstancu, ona na specijalne načine djeluje u vašemu tijelu. Prije svega vam smanjuje osjećaj boli i nekakvu senzibilnost. Međutim, prilično intenzivno djeluje i na funkcioniranje samoga mozga. Ono što možemo reći, supstanca umanjuje osjet, sprečava bol, izaziva san i inhibira pamćenje. Ovaj lijek može izazvati osjećaj odvajanja od stvarnosti i može dovesti do prolaznih halucinacija. Osim toga, ketamin može uzrokovati da budete nakratko zbunjeni nakon buđenja iz operacije. Većina ljudi se ne sjeća ranih ili kasnih faza uzimanja ketamina i njegov utjecaj na razmišljanje i pamćenje, te se ne mogu sjetiti da li su imali halucinacije ili samo zbunjenost. Ono što je jako interesantno za ovaj ketamin, vi kad njega primite recimo prije operacije, on izuzetno brzo djeluje na vaše tijelo. Praktično u roku nekoliko desetaka sekundi vi upadnete u duboki recimo san i doživate one senzacije da kasnije recimo sami kirurzi za vrijeme operacije mogu napraviti onaj posao za koji su zapravo i tu napravljeni. Ono što možemo reći, supstanca se može primijeniti tijekom abdominalnih operacija, ortopedskih zahvata, kirurškog liječenja opeklina, nekih stomatoloških zahvata i mnogih drugih vrsta kirurških zahvata. Ovaj lijek se koristi za različite vrste anestezija, uključujući opću anesteziju i spinalnu anesteziju. Ono što možemo reći zašto se toliko često primjenjuje u ovom dijelu kirurgije i medicine, jer je jaki anestetik, izuzetno brzo djeluje, međutim ima jako mali utjecaj recimo na funkcioniranje vašeg srca, ili recimo otežano disanje i slično, ili čak na funkciju samog pluća, što je jako bitno kada ste vi u anesteziji za vrijeme same operacije. Ono što možemo reći, ovaj anestetik je također povezan sa visokom razinom zadovoljstva nakon operacije. A istraživanja sugeriraju da bi to moglo biti posljedica smanjenja postoperativne boli. Injekcija ketamina također je istraživana u studijama kao potencijalni lijek za depresiju i suicidalne misli. Zapravo dolazimo do one, ajmo reći, najinteresantnijeg dijela ovog ketamina. Imamo u zadnje vrijeme određeni broj studija da ova vrsta ketamina djeluje na osobe koje imaju depresiju, recimo i anksioznost. Jako je interesantno kako zapravo ketamin djeluje na osobe koje imaju ovakve vrste poteškoća. U recentno obavljenom znanstvenom radu u renomiranom časopisu Nature, uz kratkoročne učinke, detaljno je objašnjen potencijalni dugoročni učinak ketamina na depresiju. Istraživanje koje su proveli Shuang Ma i suradnici
govori o potencijalnim mehanizmima djelovanja ketamina. Brzi antidepresivni i potencijalno antisuicidalni učinak nakon jedne doze intravenski primijenjenog ketamina očekuje se unutar 1 sata, te se povezuje s trenutačnom blokadom specifičnih NMDA receptora u samome mozgu. Ono što je dakle bitno za reći, kada osobe prime ketamin intravenozno, rekli smo ne samo prije operacije, nego osobe koje se potencijalno žele liječiti od depresije, anksioznosti, a ja vam reći iznimno brzo djeluje na smanjivanje ovakvih vrsta problematike. I to je potencijalno jedan od onih razloga kada se možda može koristiti ova situacija. Zanimljivo je da doza ketamina značajno pada u plazmi i mozgu unutar 30 minuta od primjene. No, antidepresivni učinak je i dalje prisutan. U spomenutom istraživanju taj je učinak povezan s blokadom NMDA receptora u samome mozgu. Antidepresivni učinak dulji od 24 sata može se povezati s neuralnom neuplastičnosti, odnosno sa drugim mehanizmima. Ono što zapravo moramo reći da je nekakve su studije danas prilično intenzivno rade na tome da li je ovo zapravo neki od onih potencijalnih dobrih lijekova za anksioznost i depresiju. Jer mi živimo danas u vremenima kad izuzetno veliki broj osoba pati od ovih vrsta problema. Ono što naravno morate znati, ove studije još nisu do kraja ni blizu zapravo odradile svoj dio posla, međutim imamo potencijalne blagodati. Ali ovo se sve mora raditi u strogo kontroliranim medicinskim uvjetima. A ono što se nažalost događa, da veliki broj osoba uzima ovaj ketamin kao drogu zapravo koja se zloupotrebljava. Iako ketamin je siguran za upotrebu u kontroliranoj medicinskoj praksi, postaje opasan ako ga netko uzima za rekreativnu upotrebu, jer može rezultirati potencijalno po opasnim štetnim učincima. Poznato je da se ovaj lijek ilegalno prodaje u različitim oblicima koji se mogu uzimati na različite načine. Kad se zlorabi, glavni učinci su halucinacije i odvajanje od stvarnosti. Ali učinci lijeka kada se koriste u nemedicinske svrhe nisu predvidljivi i kontrolirani kao recimo za vrijeme anestezije, što je jako bitno za reći. Dakle, ključ je, ukoliko vas naravno interesira ovaj ketamin, da sve što trebate znati je zapravo anestetik koji se dugo vremena koristi pred operaciju i za vrijeme operacije, prilično je dobro istražen iz ove situacija. Danas imamo potencijalne učinke na anksioznost i depresiju, to će se još istraživati, ali nažalost, kao što smo rekli, to mora biti kontrolirani uvjeti kada se koriste ketamin. Sve što se radi neumjereno i ilegalno može doći do velikih problema. Moji dragi gledatelji, koji su dakle simptomi, koji su vezane bolesti, prirodna liječenja vezano za depresiju, anksioznost? Ja sam na tome svome kanalu zadnjih 4 godine napravio desetke i desetke video zapisa. Dolje ispod video zapisa imate link o playlisti puno video zapisa o depresiji, anksioznosti i prirodnim liječenjima. Ali imate ove video zapise pored mene, pogledajte, educirajte se, a mi se lijepo vidimo drugi i sljedeći puta. Lijepi pozdrav!